Pojam demokracija naslijedili smo od starih Grka. Nakon dugih stoljeća hibernacije i feudalizma ponovno žive u posljednjih 2-3 stoljeća kao protuteža prvo monarhijama, a kasnije i diktaturama. Demokracija se postupno nametnula, kako je se obično opisuje, kao najmanje loš sustav od svih sustava vladanja. Dominantni oblik demokracije danas je predstavnička demokracija, mada postoje mjesta koja prakticiraju i direktnu demokraciju. No je li ta vladavina naroda doista uvijek vladavina naroda? Mogu li glasači u predstavničkoj demokraciji participirati u donošenju odluka? U konačnici, postoji li i nevidljiva hijerarhija moći iznad demokratski izabranih vlasti, a koja se temelji na ekonomskoj moći i lobiranju? Mada često postavljena, ta se pitanja i dalje nalaze ovdje, na rubu znanosti. Dobar večer. Josip Meixner nije prvi put s nama, no ovog puta ne u ulozi glazbenika koji se bavi onime što je nazvao piano medicine, već u ulozi globetrotera koji u svojim dugogodišnjim putovanjima i življenju u raznim dijelovima svijeta imao prilike iskušati i vidjeti razne inačice sustava suvremene demokracije, te se počeo baviti i razmišljanjima o njima. Dobar večer. Dobar večer. Vi će večeras posebno izazovno čuti kako glazbenici imaju, koji po svijetu putuju, a također i žive kao i svi mi drugi u tim istim sustavima, kako oni vide sustav u kom živimo i šta imaju o njemu reći. Pa za početak, kako ste se uopće zainteresirali za ovu temu koja bi po naravi bila zapravo društvena vezana uz pitanja demokracije i slično? I ono, gdje ste skupljali svoje iskustva, što se uopće usmjerilo u tom smjeru? Ja mislim da je činjenica da sam glazbenik možda najmanje važna u svemu tome, jer ja uvijek, kad me neko nešto pita, normalno i u privatnom razgovoru, uvijek kažem prvo da sam prvo čovjek, a onda sam te glazbenik. Tako da je ta zainteresiranost došla iz nekih osobnih situacija koji kod svih drugih ljudi promatraš svijet i imaš neko mišljenje o tome. Kod mene je možda bilo interesantno to što sam živio u raznim, zaista u raznim sistemima ili sam bio neko duže vrijeme u nekim zemljama. Na primjer? Na primjer, rodio sam se u Jugoslaviji, 57. koja je bila određeni sistem, ko što znamo jednopartijski. U to vrijeme, negdje 77. sam išao čak i u Rusiju. Za to vrijeme je predsjednik bio Brežnjev. To će ovi stari gledaoci naši znati koja je to Rusija bila. Dakle, jedna sasvim drugačija nego današnja. Onda sam nakon toga se preselio u Austriju, za koju bi se usudio reći da je bila možda najljepši oblik kapitalizma koji tad u to vrijeme, 81. godine kad sam ja došao, ni nije bilo u tom galopirajućem neoliberalnom. Uvijek je problem s tom riječi. Da. Dakle, oni još nisu bili u tome, taj neoliberalni je tek poslije došao i imali su po meni možda najbolju formu kapitalističkog sistema, Austrijanci. Onda sam 93. otišao u Los Angeles i doživio jedan sasvim drugi oblik. Živio sam tamo 7 godina. U Austriji sam živio 30 godina, ali sam prije toga, dakle, prvo sam živio 13 godina u Austriji, nakon toga sam otišao u Ameriku 7 godina, doživio taj američki, već neoliberalni kapitalizam i nakon toga sam se vratio u Austriju u čudu, vidjevši da je zapravo i Austrija već preuzela većinu tih svih stvari, jer je to bila zapravo jedna globalna zaraza. Ali između je bilo i drugih stanica, Švicarska, Kina. Da. Bio sam i u Švicarskoj nekoliko puta i to ne na 3 dana i kao turista, nego zaista onako neko vrijeme, najmanje mjesec dana svirajući negdje. Opet imaš vremena da zbilja nešto doživiš, neke stvari, situacije i tako dalje. Bio sam i u Kini. Dakle, da ne nabrajam sad sve zemlje u kojima sam bio, ali mislim da je to možda jedina stvar koja mi daje neki legitimitet za ovaj razgovor, jer nisam se nikad bavio politikom, ali još uvijek nije zabranjeno slobodno razmišljati na glas, a ne moraju zapravo o svemu na svijetu uvijek pričati ljudi s certifikatima. Pa kako onda vidite, recimo, ovo pitanje suvremene demokracije? Kako biste vi opisali s te perspektive jedne svoje? Pa ja bih rekao da bi možda mogli ovaj razgovor započeti sa jednom
drugom temom, samo da uđemo u to unutra, a to je dezinformiranost i loša informiranost. U principu je ovaj neoliberalni sistem donio deficit vremena. To je veliki problem. Većina ljudi je u situaciji da rade cijeli dan, da ih zapravo po cijeli dan nema doma. U stresu su velikom, jer je nesigurnost postala velika u tom istom, da stalno ne ponavljam tu riječ, u tom istom sistemu. Ako još pored toga dođu neki privatni problemi koji se pojavljuju u redovitim razmacima vremenskim, onda zapravo više ne preostaje nikakvog vremena da bi se čovjek dodatno informirao. Ta dodatna informiranost je jako važna zato što nam mainstream medije ne daju ili nikakve informacije o najvažnijim stvarima ili nam prikazuju stvari na način na kojima to paše vlastodržcima. Dakle, prvi problem je deficit vremena. I možda taj drugi koji sam naveo, možda da ga označimo kao drugog, da smo zatrpani poprilično nevažnim informacijama. Treći problem je možda teorija zavjere, o kojoj svi sad stalno pričaju, teoriji zavjere. To je postalo jako popularno. Ja bih možda evo večeras donio jednu novu teoriju, teoriju o teoriji zavjere, jer sam se uvjerio u to da zapravo puno stvari za koje situacija i problema za koje mediji, mainstream mediji govore da su teorije zavjere, da zapravo nisu teorije zavjere. To se neki put pokaže tek nakon nekoliko godina. Ali to je veliki problem dezinformiranosti. U Njemačkoj je napravljena jedna anketa. Zaustavljali su ljude na ulici i pitali su ih neke osnovne stvari i došli su zapravo do zaključka da većina ljudi su totalno dezinformirani, da nemaju više osnovnog znanja koje bi trebali imati. Oni su takve ljude nazvali einfach strukturierte Personen, što bi se u direktnom prevodu na hrvatski to znači jednostavno strukturirani ljudi. Malo zvuči onako pogrdno. Daleko manje nego ono što su možda stvarno htjeli reći. Da, to je fino onako zapakirano. Ajde, reći ćemo ovako, slabo informirane osobe, ali ja bih tu možda dodao nešto drugo, osobe koje su naivne. Naivnost neki puta dolazi ne zbog kvocijenta inteligencije, nego dolazi zbog toga što jednostavno čovjek nije informiran i onda je sklon vjerovanju nekim naivnim objašnjenjima. Ili je sklon vjerovati da je svijet jednako pošten kao što je on sam. Naprimjer, tako je. Sljedeći problem dezinformiranosti ili loše informiranosti je ta da ljudi dolaze u rezignaciju. Zapravo imamo već jednu veliku većinu ljudi koji se ne žele uopće baviti s tim. Ovi koji su ljudi koji iskaču iz tog nekakvog sistema, oni ne žele gledati više ni vijesti, ni slušati radio, izbjegavaju sve te informacije. Tamo ne mogu ni čuti, uglavnom... Ono što smatraju vrijednim. Ono što smatraju vrijednim. Pa je tu nastupila i za jedan određeni procent ljudi ta rezignacija. I na kraju, ja bih rekao, primijetio sam, otkad sam sad ovdje u Hrvatskoj, a to je već sada skoro 2 godine, da zapravo veliki broj ljudi ne barata jednim stranim jezikom. To je naravno problem zbog toga što je velika količina informacija na nekim od svjetskih jezika, a to je naravno u prvom redu engleski, ali mogu odgovorno tvrditi za njemački, jer govorim njemački jako dobro, da na njemačkom se može zapravo sve pronaći. Uh-huh. Tako da je naravno problem ako neko ne barata sa jednim svjetskim jezikom, uh-huh, i mi smo ipak jedna mala zemlja, da se dođe do tih pravih informacija. Uh-huh.
Pogotovo osim njemačkog, tu su još i drugi jezici na koje sam ja osobno vidio da ima vrlo, recimo, zanimljivih knjiga na ruskom, japanskom, ali do nas mogu doći eventualno ako ih neko prevede na engleski, jer engleski nekakav postao svjetski jezik, a u drugom slučaju ostaju zauvijek skrivene. A naravno, u smislu te dobre informiranosti nam naravno jako koriste knjige, a ako su na stranom jeziku i niko i netko s tim jezikom ne barata, onda ih naravno ne može pročitati. Fenomenalnih knjiga. Ali naravno i alternativni mediji, u prvom redu YouTube. Uh-huh. Je baš po slikama da će neko ovoga doći do istine, čisto sumnjeno. Možemo onda sad napraviti kratki pregled te ideje. Pojam demokracije skovan je u Grčkoj na kraju krajeva i jest sastavljen od taj pojam od dvije grčke riječi. Pa sad imamo na ovaj ili onaj način sa onim prekidima srednjovjekovnima. Neki bi rekli da ni to srednjovjekovno razdoblje robovsko nije nikad završilo, ali od Grka pa sve do suvremene Švicarske imamo cijeli jedan neku vrst razvoja. Pa kako vi vidite demokraciju u svojoj izvornoj ideji u prošlosti, pa tijekom razvoja sve do danas? Pa kao što ste rekli, demokraciju nam je poklonila Grčka. I meni je uvijek fenomenalno kad na Google, recimo, mogu svi potražiti, postoje fotografije, a ovi svi političari u zadnjih 30-40 godina su se oduševljeno slikali ispred Partenona. Meni je to naravno jedna onako dosta cinična situacija, jer zapravo taj oblik demokracije koji se ovdje, kad kažem ovdje, mislim na našoj planeti, organizirao, to je jedan oblik koji je njima zapravo donio tu vlast koju oni sad imaju i zapravo je ono zaista malo apsurdno da se svi tamo slikaju, ali dobro. Sokrat je bio veliki pesimist što se tiče demokracije. On je imao jako dobro obrazloženje zašto ne vjeruje u demokraciju. Usporedio je društvo sa brodom. U šestoj knjizi o Republici kaže sljedeće. Ako bi sa velikim brodom plovili morem, kome biste ukazali povjerenje da tim brodom upravlja? Mornarima? Samo zato jer su u većini? Ili biste povjerenje dali iskusnom kapetanu koji je školovan za takav posao? Kapetanu koji bi brod mogao usmjeriti u pravom smjeru da bi brod sigurno stigao od točke A do točke B. Naravno, dali bi povjerenje kapetanu. Dakle, drugim riječima, dozvoliti narodu da donosi važne odluke vodi u probleme, a nakon nekog vremena i u katastrofe. Odluke koje su važne za cijelo društvo mogu donijeti samo one osobe koje imaju potrebito znanje i odgovarajući karakter. Ukoliko će odluke donositi mornari koji znaju samo veslati i dizati jedra, ali se ne snalaze sa kompasom ili nekim drugim instrumentima za plovidbu, ili ako ti svi instrumenti zakažu, ne znaju usmjeriti brod po položaju zvijezda, brod neće stići na otok, na primjer, Rodos, nego u Afriku. Biranje po intuiciji, dakle, misli se na glasanje, glasanje po intuiciji ili po tome da li je neki političar simpatičan ili po onome što obećaje mjesec dana prije izbora, vodi u sigurnu katastrofu ili u najmanju ruku u puno problema. Dakle, 399. godine prije naše ere, Sokrat je tužen pod optužbom da korumpira zakon Atene. I sad dolazi ovo genijalna demokratska odluka. Porota od 500 Atenjana ga je osudila krivim u odnosu 52 protiv 48. Dakle, bio je osuđen na smrt. I Sokrat je bio zapravo, tako reći, prva žrtva demokracije. A u tom Sokratovom slučaju se naravno više ne govori, jer demokracija je prihvaćena i svugdje nam se objašnjava kako je to najbolji mogući sistem i da zapravo se često puta kaže najmanje loš od svih sustava. Najmanje loš i da nema alternative. Da, to imamo diktature, totalitarizam, plemenska veća. Ali idemo dalje. Da. Što se može Sokratovog razmišljanja za današnje vrijeme, recimo? Evo još nekoliko misli od Sokrata. On je rekao sljedeće. Demokracija će biti uništena. Siromašni će htjeti imetak bogatih. Mladi će htjeti biti uvaženi kao stari. Žene će htjeti biti kao muškarci. Stranci će htjeti prava starosjedilaca. To je baš sad aktuelno. Mm-hmm.
lopovi i prevaranti će htjeti važne državne funkcije, a demokracija će im sve to dozvoliti. A kad lopovi i prevaranti konačno demokratski preuzmu vlast, nastaće gora tiranija nego u vrijeme bilo koje monarhije ili oligarhije. Pa evo, možemo preći malo na taj cijeli sistem, kako on funkcionira. Izborni postupak, odnosno glasovanje. Prvo vidimo, kad su izbori, vidimo plakate, vidimo parole, vidimo fotografije političara. Žele nas izvući iz krize koju su sami organizirali prije toga. Lijevi krive desne, desni krive lijeve, ori srednji krive lijeve i desne za ovo sve, cijelu situaciju koja je momentalno tu. Ali u principu ono što je bitno, i to moram ponoviti nekoliko puta u ovom vremenu dok snimamo, jel? U principu su političari samo glumci. Ja zapravo to zovem kazalištem lutaka za odrasle. Na nekim ministarskim mjestima dođu ljudi koji zapravo uopće nisu kvalificirani za te položaje. S obzirom da ja nisam ovdje živio jako dugo, daću jedan primjer iz Austrije. Naprimjer, ministar Alois Steiger, koji je zapravo diplomirani mehaničar, on je 2008. postao ministar za zdravstvo. Dakle, sa diplomom mehaničara postao je 2008. ministar za zdravstvo. On to je bio do 2014. 2014. je postao ministar za promet. To je bio do 2016. Od 2016. je postao ministar za socijalu, za socijalnu politiku. Sad dolazi jedan lijepi apsurd. Od 24. veljače do 8. ožujka, dakle samo 16 dana, je bio na poziciji 2017. bio je na poziciji u Ministarstvu za žene. Ali tu nekom očito nije baš pasalo, pa su ga nakon 16 dana premjestili. 2017. je postao vođa udruženja radnika austrijske ProGay. Dakle, ipak se isplati ići u obrtničke škole. Apsolutno. Obrtnička škola je najbolja za karijeru. Mislim da je takvih primjera sasvim sigurno bilo i ovdje. Negdje sam ja načuo da se nešto bune jer je sad ovaj ministar na nekakvom mjestu, a zapravo nema kvalifikacije za to. Dakle, sigurno ima tih primjera i ovdje u Hrvatskoj, ali tih primjera ima svugdje na svijetu. Dakle, ni u kom slučaju uopće ne želim Hrvatsku tu postaviti kao nešto lošije. Ja se zapravo uvijek trudim kad dođem tu neke diskusije da kažem da je vani još gore. Pa jednom prilikom jedan Indijac u jednom razgovoru o politici i tako dalje sa Amerikancima i gdje je objašnjavao svoj nekakav kastinski sustav spram demokracije, se pitao kako može, u to vrijeme George Bush bio predsjednik, kako može naftaš biti predsjednik Amerike kad se nije učio za narodnog vođu i tako dalje i tako dalje. Ne? Dobro, to je uglavnom ta ista priča. No, u svakom slučaju svi ti ljudi su negdje... To je jako važno što ste sada rekli. Jer ćemo poslije doći do vječa mudraca. I ti mudraci se ne stvaraju samo tako, oni se moraju posebno odgajati. To bi bila ta alternativa, plan B, o kojem niko ne priča. Ali eto, uvijek su tu izbori i kad god dolaze zapravo izbori, često puta se čak vide i plakati, ne toliko glasate za lijeve ili desne, često puta samo piše izađite na izbore. Napravite građansku dužnost, nemojte da to prođe bez vas, jer tko zna šta će biti, poslije će vam biti žao. Da. I do toga ću doći. To su ti argumenti koji su zapravo jako prozirni, da se to tako nazovem. Dakle, evo možda nekoliko argumenata zašto se ne treba ići na izbore, odnosno na glasovanje. Sadašnji ministar za unutarnje poslove u Njemačkoj, gospodin Seehofer, on je još uvijek sad na toj poziciji, on je izjavio na televiziji, to se može vidjeti na YouTube-u, sljedeću rečenicu. Oni koji odlučuju nisu na izbornim listama. A oni koji su na izbornim listama, ti ne odlučuju. Rekao je jednu nevjerojatnu istinu. I to je onako prošlo, šta sad da kažem, nezapaženo. Naravno da su to neki ljudi primijetili, evo kao ja. Ali, naravno, meni bi to bilo dovoljno da se napravi neka revolucija. Znači, svi su prevareni. Ali kao što vidimo, i Mark Twain je to rekao prije više od 100 godina, pa... Tako je.
Da. Ako izađete na izbore, vi dajete svoj glas onima koji nemaju vlast u svojim rukama. To je činjenično stanje. Ko hoće vjerovati, ko neće. Dakle, evo, citirat ćemo Mark Twaina. On se rodio 1835. Umro je 1910. I rekao je sljedeću stvar. Kad bi izbori imali bilo kakvu vrijednost ili značenje, onda nam ne bi dozvolili da idemo na biranje. Pa dobro, onda se postavlja pitanje, ako nisu na vlasti oni koji su izabrani na izborima, u ovom pogledu, malo širem, tko onda zapravo jest? Da. Ako pođemo od toga u momentu da su glumci zapravo, da su političari glumci i da nemaju vlast, i možda da malo samo to objasnim, dakle nije to tako da oni sad nemaju apsolutno nikakvu vlast. U principu je svejedno da li će ne znam, se sad u Zagrebu tu napraviti fontane. U to se neće umiješati ovaj gore u piramidi skroz na vrhu. To njima nije svejedno. Radi se zaista o velikim stvarima. Dakle, političari imaju određene vlasti, ali u principu kad god dođe do nečeg velikog, onda odlučuje netko drugi. Evo ovako, sad možemo objasniti kako ta piramida izgleda. Ko zapravo odlučuje? Na prvom mjestu je 13 najbogatijih familija. Na čelu sa kraljicom i Rothschildom i ovako nekoliko još ljudi. To je ta teorija o teoriji urote. Tako je, to je teorija urote koja nije teorija urote. Na drugom mjestu je komitet od 300 najbogatijih familija. Na trećem mjestu su takozvane think tanks. Dakle, to su trilateralna komisija, Bilderberg grupa, Rimski klub, Ujedinjene nacije. E, ima ih još u toj mreži za razne. Ima ih još, ali to da, uglavnom to je treće mjesto. Na četvrtom mjestu je Svjetski financijski centar, Svjetska banka, IMF, a koje su u vlasništvu ovih koje su na prvom mjestu. Dakle, 13 najbogatijih familija. Na petom mjestu su velike korporacije. Monsanto, farmaceutska industrija, Nestle, Bayer i tako dalje. A koje su vlasništvo ovih pod brojem 2? Komitet od 300 najbogatijih familija. Na šestom mjestu je kontrola svjetske populacije kroz religiju, medije, školstvo i vlada. Dakle, politika je tu tek na šestom mjestu. One imaju naravno svoje funkcije. Religija nam daje rajska obećanja. Ukoliko budemo radili to što oni nam kažu da trebamo raditi, mediji kontroliraju informacije za nas podanike. Ispričavam se. A vlade u svojem sistemu imaju sudove, tajne agencije, vojsku, policiju i zatvore. Mi smo na posljednjem mjestu. I da ne bi bilo zabune, mi nismo građani ili narod. Mi smo sluge ili ako hoćete robovi i ujedno glasačko stado. Pa te ideje u stvari kada pričamo o ljudima koji su ih uočili, ali u druge svrhe, ne zato da bi rekli ili kritizirali takav sustav, nego zato da bi zapravo ga izgradili jedan od neizostavnih umova, da tako kažem, na tom području je Edward Bernays, koji je još 1927-28. Napisao knjigu Propaganda, poslije i Stvaranje pristanka, i u toj knjizi koja je danas u stvari bila nekakva početnica i priručnik, recimo kasnije Goebbelsu i tako dalje, on je objašnjavao razliku između reklama, PR-a, politike i krenuo upravo od postavke, kako je lijepo napisao u knjizi, veli, u većini odluka u svakodnevnom životu zapravo čovjek koji ih donosi, ne znam da su donesene od strane jednog kabineta koji po njemu ima odgovornost za povijest i tako dalje i tako dalje. Jer je on rekao da se u suverenim velikim masovnim državama zapravo ne može oslanjati na to da će ljudi izabrati pravog čovjeka ili pravu odluku, što ponekad zbog kompleksnosti društva se zapravo i ne može reći da je netočno. Ne, to je točno. Ali s druge strane, zašto moraju društva i biti tako velika? Još je Jean-Jacques Rousseau rekao kako je demokracija pogodna za mala društva, oligarhija za srednje velika, a da najveća divovska društva moraju imati diktaturu. Pa to vidimo i u Kini, Sovjetskom savezu, pa i u Americi, ako baš to pretvorimo u nekakvu malo drugačiju sliku od ove koja se stiče. I u tom slučaju, kako je napravio i naslov, Edward Bernays je na svoje knjige Stvaranje pristanka, u toj njegovoj perspektivi, u stvari, izbori služe zato da se kroz njih dobije neka vrst pristanka. Pristanak je jedino što se traži. Na koji način
ovo što vi pričate dosta posjećeno taj jedan Bernays. Pogled samo njegov imao pragmatičnu svrhu, a vaš ima drugačiju svrhu. Da kažeš o čemu se u stvari radi. Kako ga onda vidite izbore i sve to što se događa svakih 4 godine ili 2 u svakoj zemlji? Ja bih još rekao ovdje jednu krasnu složenicu. Tako da ne zovemo više demokracijom nego demokraturom. Mm-hmm. Umjesto diktaturom ili demokratura. Mm-hmm. Evo ovako, izbori kao legitima sistema, sustava. Idete na biranje, bacite listić u kutiju i vi ste vaš glas poklonili za iduće 4 godine. Time što ste išli na biranje, izašli na biranje i bacili taj listić, zapravo ste priznali sistem. Vi ste poklonili svoj glas i samim tom akcijom ste priznali sistem kao takav. Potvrdili ste da se slažete sa sistemom i da ga podržavate. Dakle, to nije baš samo tako. Ja znam nekoliko ljudi u svojoj bližoj okolini koji idu glasati i onda se žale za mjesec dana jer ih je onda taj političar razočarao jer, ne znam, nije održao ono što je rekao prije toga i tako dalje. Nema natrag. Tako je. Ja kažem, gledajte, ko je poklonio svoj glas, taj nema pravo žaljenja. Iduće 4 godine. Zašto? Zato što ne postoji ni bilo kakav način da se neki političar koji vas je razočarao smijeni. Dakle, ušli ste u čersokak i sad 4 godine šta god on radi, vi ste ga birali, on to radi, morate s tim živjeti, vi ste ga podržali, podržali ste njega, samim time i sistem. To su takozvane čari predstavničke demokracije. To su čari predstavničke demokracije, tako je. Taj argument koji ste vi prije spomenuli, ako ne glasamo, onda će oni krivi, pod navodnicima, doći na vlast. To je zapravo smiješan argument. Jer višestranački demokratski sistem je prevara. To ću još objasniti sad zašto. On samo daje privid da mi imamo izbor. Recimo, možda je najdrastičniji privod, prilog, nego primjer. Najdrastičniji primjer je za mene američki. Gdje imaju 2 partije. Potpuno se slažem s time da u svakoj od te 2 partije ima ona lijeva strana i desna strana, ali u principu potpuno je svejedno tko će doći na vlast od njih. To su dokazali u cijeloj ovoj povijesti do sada. Zapravo, jer generalni smjer se nikad ne mijenja. Tako je, generalni smjer se nikad ne mijenja. To se može vidjeti iz njihovih postupaka, politike, na koji način vode politiku i tako dalje. I to je možda i najbolji primjer jer je zbilja toliko očevidan. Ali zapravo je potpuno identično svugdje. U Njemačkoj je do sada, do dolaska AfD, koja je sad alternativna, zaista alternativna partija, koja je u roku od 2-3 godine napravila bum i sad je već druga najveća, a možda dok ovo govorim je postala i prva. U svakom slučaju su broj 1 u nekim republikama njemačkim. Do tad nije bilo zapravo opozicije. Oni su se svi nekako dogovorili, nagodili, podijelili su ove ministarske ko će gdje biti, od koje partije i to se sve radi naravno iza zatvorenih vrata i onda se vodi jedna takva politika u kojoj zapravo ljudi misle da nešto biraju, oni misle da imaju izbor, a zapravo nemaju nikakav izbor. U nekim zemljama je postotak onih koji izlaze na izbore toliko mali da se sad već raspravlja o tome. Ima li vlast legitimitet uopće? Ne, imaju bolju ideju, a to je da zakonski naprave to da nas zakon obavezuje na biranje. To znači da mi moramo ići birati, jer to je zapravo će u tim nekim zemljama gdje još izađe, ne znam, mali postotak ljudi, zapravo bi se moglo dogoditi to što vi kažete, a da se ne bi dogodilo, oni će nas zakonski obavezati da se moramo vezati. Na taj način će političari dalje biti legitimni. Prije koju godinu u Hrvatskoj, sad se ne sjećam točno u kojem kontekstu, čak je neko spominjalo se negdje u novinama da bi se možda na izborni listić stavila i mogućnost ni za koga. Što bi bilo to? Izišao si na izbore, ali eto, ne moraš ni za koga, ništa te ne silimo, ali ovdje se vraćam na ovu točku legitimizacije. Da, sumnjam, to neće pomoći njima.
To je bila samo ideja. Da, kao što je moj prijatelj rekao da ne voli demokraciju jer nema mjesta za monarhiju za koju bi on glasao. To je bila da, to je bila neka brzopleta ideja, ali su odmah u drugom koraku već shvatili da je to suludo jer to im ne donosi ništa, nego donosim samo kad, ne znam, ima 3-4 partije i sad ti moraš za jednu birat. Onda je to, naravno, može se dalje kotrljati taj sistem. Dobro, koji onda je onda plan B? Zaključili smo da ne volimo monarhije, diktature, totalitarizme, pa ni demokraciju. I gdje smo sad uopće? Prije nego što dođem na plan B, koji naravno postoji, još dvije opaske. Jedna gdje je demokracija pokazala, gdje se pokazalo da demokracija funkcionira, je bio Island. Dakle, to je bilo zbilja genijalno i jedan jedini put na zemaljskoj kugli ovoj se dogodilo to da su zaista narod je došao, smijenio, kad je došla ova financijska kriza, smijenili su sve te bankare, nekoliko političara, još uvijek su svi u zatvoru. Možda su neki izašli samo koji su imali nekakve jako male greškice i nisu bili ti koji su odlučivali, ali su znali, nisu rekli i tako dalje. I neki su, dakle, još su neki još uvijek u zatvoru. To se uklapa u Rusovu formulu o demokraciji koja je moguća u malim društvima, s obzirom da je Islanđan ima možda 300 tisuća. 300 tisuća je cijela zemlja, tako da je to tamo bilo moguće, takve stvari pokazali. Da je bilo negdje drugdje moguće, dogodilo bi se i negdje drugdje. Ali dogodilo se samo tamo da su zaista ti koji su krivi, ti su zaista završili u zatvoru. Ljudima su se oprostili ti krediti koji su imali, iz kojih nisu mogli izaći van. I na taj način se spasio doslovce narod. Često puta se Švicarska spominje kao dobar primjer demokracije zbog svoje prakse referenduma, makar se kod nas često puta moglo vidjeti kao prvo postavljaju se jako visoki pragovi za referendume da se oni ne bi događali. Onda kad se događaju, onda ljudi kažu da referendum nije demokratski jer je suprotstavljen predstavničkoj demokraciji, makar se uvijek nameće kao zanimljiv fenomen da je na većini referenduma i u Europi i u Hrvatskoj, uglavnom se nekako čudno događalo da su ljudi na referendumima glasali suprotno od onog što su navodno izabrane predstavničke vlasti htjele. Da. Pa sad to zapravo potvrđuje ovo malo prije. Da. Pa dobro, problem je i kontrole. Mislim, šta god da mi sad pričali, tko to može zaista kontrolirati? Vjerojatno će se jednog dana uopće prijeći na odluke preko interneta, preko kompjutera. Više se uopće neće ići bacati taj listić negdje. I na kraju zbilja, tko će možda dokazati da se tu nisu dogodile neke manipulacije. Ali da se vratimo... Makar i ti referendumi, da kažemo, da se pojavljaju uglavnom u emocionalno skuhanim situacijama, naravno, za razliku od, recimo, Švicarske, gdje to ipak je malo uhodanije. Da, evo, ja sam se baš htio vratiti na Švicarsku. To je takozvana direktna demokracija. To se kod njih tako zove. Ja bih rekao dvije stvari. Jedna je da je to definitivno jedan viši oblik demokracije, jedan oblik demokracije u kojem narod ima veću moć, može odlučiti o puno stvari, naročito tako kako je to kod njih organizirano, jer oni kod njih nema puno problema da se taj referendum organizira, ne stavljaju se tako visoke nekakvi, dapače, neki referendumi se rade da uopće ne mora se izaći na, ne mora se glasati da li ćemo ići na, da li će se ići na referendum ili ne. Dakle, njih je vrlo lako za organizirati. Ali, mislim, prvo sam siguran da su i Švicarci donijeli često puta krive odluke kroz to biranje. To ću kasnije objasniti zašto. I zašto sam ja protiv demokracije u principu. Ali druga stvar je da mislim da bi sad u mnogim zemljama nastao jedan totalni kaos kad bi se to dozvolilo. Jer postavlja se naravno pitanje, ok, na kojem nivou mora biti jedan narod da bi mogao... Sokratovo pitanje, koji će biti kapetana? Tako je, da. Na kojem nivou mora biti jedan narod u kojem svi mogu o svemu odlučivati. Zato u principu, sad malo napred, samo kažem, to nije plan B. Dakle, sad postavlja se pitanje šta je plan B. Iznenadilo me, danas sam ili jučer sam zalutao na internet, ne zalutao, nego išao sam ciljeno zbog ove emisije, i onda sam ubacio u Google na hrvatskom Vijeće mudraca. I iznenadio sam se koliko rezultata je došlo. Došlo je preko 30 tisuća rezultata. I on se rekao, wow, šta je to? Ja sam mislio da je to još nekako onako dosta skriveno. Ne samo ovdje, nego i uopće se o tome ne priča puno. Često puta gledam nekakve filozofske emisije na kojima se neki najbolji filozofi u Njemačkoj sastanu i onda pričaju razno raznim stvarima, ali nisam još naišao na neke velike razgovore o tome. Međutim, da, 30 tisuća rezultata na hrvatskom.
I ima vrlo interesantnih tamo priča i o drugim zemljama, ali to je bila tema i u Hrvatskoj. To me strašno iznenadilo. To je bila tema u Hrvatskoj, da pače, politička tema. O tom se raspravljalo, na kraju toga svega nije bilo ništa. Ali već da je uopće neko to iznio van i išao... Kako bi to trebalo funkcionirati? Pa, evo ovako, trebalo bi imati vijeće mudraca za ekonomiju, vijeće mudraca za vanjsku politiku, vijeće mudraca za turizam, po meni i vijeće mudraca za sreću, kao u Butanu, gdje postoji ministarstvo za sreću, gdje se ministri za sreću brinu i proučavaju da li je njihov narod sretan. Divna ideja. Zašto ne? Evo ovako. U Njemačkoj postoje vijeće mudraca za ekonomiju već desetljećima. To je vjerojatno i razlog zašto je Njemačka bila toliko uspješna do dolaska Angele Merkel. A kako je to vijeće mudraca funkcioniralo u Njemačkoj? Pa evo ovako, ja ću vam reći ovako. Sadašnje vijeće mudraca, dakle i sad postoji vijeće mudraca ekonomije u Njemačkoj. Dakle, to vijeće mudraca ekonomije čine jedna žena i četiri muškarca. To je Claudia Buch, Peter Boffinger, Lars Feld, Volker Wieland i Christoph Schmidt, koji je i predsjednik vijeća. Radi se o iznimno uglednim stručnjacima koji predaju ekonomiju na najeminentnijim njemačkim i svjetskim sveučilištima. Oni su kancelarki Merkel predali ekspertizu pod znakovitim naslovom protiv ekonomske politike koja zaokreće unatrag. U njoj nisu nimalo štedili planove buduće koalicijske vlade, čiji socijalni program, uključujući i ovo, politiku migranata, dakle, oni taj socijalni program smatraju financijski neodrživim. Hans Werner Sinn, koji je jedan od najvećih ekonoma u Njemačkoj, naravno rekao istu stvar. I masu ljudi je već rekao, dakle, tih koji bi mogli biti svi u tom vijeću mudraca, puno ljudi je već reklo da to ne može profunkcionirati, neće. Međutim, ona je tu pod nekim drugim programom, ima neki drugi plan, ima neke druge... Pozadinske motivacije, tako je, sad smo opet u piramidi i tako dalje. I, dakle, o čemu se radi? Ima tu još jedna dodatna problematika. Dakle, nama ne trebaju mudraci koji su samo završili neke fakultete, nego nam trebaju ljudi koji su za to odgajani. Dakle, tu dolazi taj moment karaktera. Karakter je u toj cijeloj priči jako važan. Moraju biti vrhunski stručnjaci i to se može lako vidjeti po tome šta su do tada napravili, koliko su napravili, gdje su predavali, koje su njihove ideje bile, koje su dovele do velikih uspjeha, što u Njemačkoj naravno nije nikakav problem. Mislim, problem nije nigdje dokazati da li je nekakav program funkcionirao ili nije. Međutim, Njemačka je zbilja bila ono primjer najbolje vođenja ekonomije vjerojatno na svijetu među prvih pet ili šest, na primjer. To vijeće mudraca u stvari za različite područja uopće nije loša ideja. Ja se sjećam prije jedno 7-8 godina dok je bila brodogradnja i rasprave oko ulaska u Europsku uniju, što će biti s brodogradnjom. Intervjua sa, više se ne sjećam tog profesora iz Splita koji imao cijelu ideju i program kako razviti brodogradnju. Međutim, osim na nekakvim marginalnim radiostanicama i tu i tam u intervju, njegove odlične i praktične ideje vezane uz svoju znanost, u svoje kolege s fakulteta i također ljude, zapravo nisu nikog tada zapravo zanimali. Ne? A rekao bih također da je i Michael Tellinger, dok je kopirao sustav Ubuntu Afričke koji ide na to da mora biti, ako nije dobro za sve, nije dobro ni za koga, isto došao do jednog, to zvuči ovako kao nekako egzotično vijeće mudraca, ali u biti shvatimo to jednostavno doslovno, karakter plus znanje, kao što ste rekli, bi trebali činiti mudrost. Tako je, to uopće to zvuči egzotično. Mislim, u nekoj ovom filmu, naučno fantastičnom, ne Rad zvijezda, možda je i Rad zvijezda, ja sam zaboravio sada, ali imamo njih tih 7, 8, 10 koji vječaju o tome što će napraviti za sljedeći potez i to su zaista apsolutno ono vrh ljudi koji zaista žele što je najbolje za sve. Dakle, u tom slučaju je bilo za cijelu planetu ili nešto slično. To zvuči zaista egzotično, međutim, uopće nije egzotično. Da, zapravo je i logično. Vrlo je logično. Način. Tako je, vrlo je logično i vrlo je pametno.
Zašto je pametno? Pa evo, zato što ja, na primjer, ne osjećam se sposobnim da ja budem ministar za trgovinu. Nisam, niti se osjećam sposoban da budem... Kad niste mehaničar. Tako je, nisam mehaničar. Ne osjećam se sposobnim ni da budem ministar za turizam ili ministar za poljoprivredu. Unatoč tome što sam obišao cijeli svijet ili pola svijeta i unatoč tome što znam sve što znam, milion stvari ne znam. Dakle, meni to nije nikako problem da ja to ne budem u oblastima u kojima ne znam. Vas ćemo staviti u ministarstvo za glazbu. Ministarstvo za glazbu? Još ga nismo formirali. To je jako blizu, ali moglo bi, bilo bi od korišta. Ali možda zato ovih zadnjih desetak minuta još malo proći kroz ono što nas zapravo okruže. Dakle, sad kad smo vidjeli kako je to bilo kroz prošlost, kako je bilo na raznim dijelovima svijeta s većim malim uspjehom i kakve potencijalne ideje kruže, koji su to, rekli bismo, trikovi ili možda, kako bi se to suvremenim nazivom nazvalo, PR ili odnosi s javnošću, kroz koje se održava suvremeni sustav demokracije na način kako danas postoji. A s obzirom da ste rekli da imamo još 10 minuta, onda se ne znam da li to je, trikova ima toliko da to nije... da to nije normalno. Jel? Ajde, probat ću nešto na brzinu onako nabrojati. Prvi trik je sama riječ, demokracija, zato što su onaj pravi opijum za narod. To je najbolje sredstvo kako održati ovu demokraturu. Zato što je to ta paradigma, demokracija, kao da ste rekli sloboda. Drama. Dakle, to je prvi trik. Narod je oduševljen jer ima osjećaj da odlučuje o nečemu. Drugi trik je narod bira predstavnike koje ne može smijeniti u bilo kojem momentu kad nešto zabrljaju. Ne smijemo zaboraviti unatoč tome da to možda nije takva drama jer političari su samo jedan međuprostor između naroda i prave elite. Dakle, onda imamo tu, ne, dobro, 10 minuta idem na važnije. Na važnije.